Grad Dubrovnik u suradnji s partnerima Muzejom domovinskog rata Dubrovnik, Dubrovačkim simfonijskim orkestrom, kazalištem Marina Držića i Dubrovačkim ljetnim igrama organizira dvodnevni program proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. Nakon večerašnjeg programa u prostoru tvrđave Imperial, sutra će se ispred crkve Svetoga Vlaha s početkom u 21:30 održati koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra uz nastup Klape Kaše i posebnu gošću Dubravku Šeparović-Mušović. U ponedjeljak 6. kolovoza u Općoj bolnici Dubrovnik održat će se akcija darivanja krvi. Dubrovački Crveni križ poziva na ovu akciju koja će se na odjelu transfuziologije održati od 9 do podne, uz napomenu na važnost darivanja krvi koja je nezamjenjiv lijek bez kojeg mnogi ne bi preživjeli i ozdravili. U atriju Kneževa dvora, a u sklopu 69. Dubrovačkih ljetnih igara, sinoć je održan koncert za djecu Karneval životinja. Ovo poznato glazbeno djelo nalazi put do publike, djece diljem svijeta, a dubrovačka najmlađa publika uživala je u narativno glazbenom doživljaju koji se kao novi sadržaj ove godine smjestio u program za razvoj publike igara nazvan Ključevi od grada. Super je da zapravo odgajamo naše male slušatelje da dolaze u pravi koncertni prostor pod zvijezdama kako bi shvatili da ozbiljna glazba nije nešto tako ozbiljno, nego da se u njoj može uživati zatvorenih očiju bez pričanja. Na Dančama je održan 10. jubilarni memorijalni plivački maraton Đuro Kolić, koji je pokrenut kao ideja nekolicine dančara kako bi se zadržala uspomena na gospara Đura Kolića, uglednog sugrađanina i legendarnog plivača. Uz brojne sudionike i ove godine održan maraton Danče Belvi Danče, rekreativna ali i dječja utrka. Ideja s početka priče prihvaćena je vrlo brzo i zaživila kao nezaobilazan dio ljetnih događanja. Sutra od 18 sati svakako pogledajte intervju tjedna u kojem je gostom vršitelj dužnosti ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik Marin Ivanović, dok od 21:15 možete biti uz ljetnu pozornicu, emisiju koja progovara o igrama.